Zanimanje za fotografiju, crtanje i slikanje Josipa Mudnić pokazivala je još u ranom djetinjstvu, pa ne čudi stoga što srednjoškolsko obrazovanje stječe u Osječkoj školi primijenjene umjetnosti i dizajna. Rado sudjeluje na slikarskim i kiparskim kolonijama, a ovo joj je prva samostalna izložba. Postavljena je u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici i čitaonici. Ova 17-godišnja Vinkovčanka nema problema s pronalaskom inspiracije, a služeći se gotovo svim tehnikama, od olovke do ulja, ipak ima svoje omiljene teme. Većinom volim crtati, slikati anatomiju, portrete i ono što mi se svidi to i prenesem na dvodimenzionalnu površinu.